Vizija neba prema svetom Ivanu Bosku. One noći kad sam bio u Lanzu, kad je došlo vrijeme za odmor, dogodilo mi se da sam sanjao sljedeći san. To je san koji nema nikakve veze s drugim snovima. Počeo sam sanjati. Odjedno mi se učinilo da se nalazim na usponu zemlje ili brdu, na rubu neizmjerne ravnice, čiji se krajevi nisu mogli vidjeti jer su se izgubili u neizmjernosti. Bilo je sve plavo poput mirnog mora, iako ono što sam vidio nije voda. Izgledao je poput bistrog svjetlećeg kristala. Ispod nogu, iza sebe i sa strane vidio sam regiju poput obale na rubu oceana. Široke i gorostasne staze dijelile su tu ravnicu u prostrane vrtove neopisive ljepote. Sve podijeljene u male šume, livade i cvjetnjake različitih oblika i boja. Ni jedna od naših biljaka ne može nam dati nikakve predodžbe o njima, premda imaju neku sličnost s njima. Bilje, cvijeće, drveće, voće, bilo je lijepo i lijepo. Listovi su bili od zlata, debla i grane dijamanta, a sve ostalo odgovara ovom bogatstvu. Bilo bi nemoguće pobrojati različite vrste i svaka vrsta i svaki pojedinac zasjali su svojim svjetlom. Dok sam u zanosu promatrao tako čudesna čudesa koja su krasila te vrtove, evo, u ušima mi dolazi preslatka glazba, tako ugodne i nježne harmonije, da vam o tome ne mogu dati ni adekvatnu predstavu. Tada sam ugledao mnoštvo ljudi koji su bili u tim vrtovima i radovali se zadovoljno. Neki su svirali, drugi pjevali. Svaki glas, svaka nota proizvodili su učinak 1000 okupljenih instrumenata koji su se međusobno razlikovali. Po licima sretnih stanovnika vrta moglo se vidjeti da pjevači ne samo da su doživljavali izvanredno zadovoljstvo u pjevanju, već su istovremeno osjećali neizmjerno zadovoljstvo kad su čuli kako drugi pjevaju. Što je netko više pjevao, to mu se više rasplamsavala želja za pjevanjem. I što je više slušao, to je više želio čuti. Ovo su pjevali. Pozdrav, čast i slava Bogu svemogućem Ocu, autoru stoljeća, tko je bio, tko je i tko će doći suditi žive i mrtve kroz sva stoljeća i stoljeća.